na mjesto gdje se obraća. Potom ću pravi durirati. A druga varijanta koja je još važnija, gotovo je ekonomski važna, da zbog sile gravitacije podaci u stvari privlače aplikacije i korisnike, sisteme i nove poslove. I ta je zanimljiv, jer na tom ću najviše i potrošiti danas. Što se tiče ove prve varijante, da je teško podatke premještati s mjesta gdje su generirani na mjesto da se procesiraju, kao što je danas, by the way, u 90% slučajeva se radi, je sljedeći podatak. 90% podataka koji su zadnjih dvije godine nastali nije nikad registrirano niti korišćeno. Vrlo malo podataka koji se u stvari generiraju se capture, love i procesiraju. A vi ćete zašto? Zbog toga što se generiraju negdje i ne mogu se jednostavno na vrijeme premjestiti na mjesto gdje imate processing power. Druga varijanta. 60% podataka. 60% podataka gubi svoju vrijednost. Gubi svoju vrijednost u sljedećoj milisekundi. Dakle, ako ne obradite podatak koji se dogodio sada, u sljedećih par milisekundi, on gubi svoju vrijednost. Tipični primjer je naravno tržišne dionice. Tako, i fluktuacija u cijeni. Međutim, ima puno drugih signala, senzora i tako dalje koji imaju tu situaciju. I još jedan element koji znamo, da jedan trend, a to je da je količina podataka koja se generira, taj rate, dakle količina podataka koja se generira je dva puta veća nego što je prohodnost komunikacijskih sistema. Znači vi ne možete jednostavno te podatke ni pomaknuti tamo. U stvari povlači na mjesto gdje se podaci generiraju. Gdje? U senzore, u hendije. I tako da, jer do sada je sasvim drugi pattern. Pattern je da ti uzmeš podatke gdje su napravljeni, staviš ga na nekakav centralizirani server, da li on centralizirani, da li on mainframe, da li on distributed, nema veze, ali nije tu gdje je napravljen. I tu imate latency, tu imate taj zastoj, ne možete sve uhvatiti, ne možete sve napraviti. Dakle, edge computing je ta. E sad, ako to baš zanima, tu ja baš konkretno radim. Svi ovi priča što vam pričam, to je ta moja priča, taj bringing analytics data. Znači, napraviti tehnologiju koja može analizirati podatke, pronaći pattern, predložiti sljedeći best action, ali na mjestu gdje su podaci napravili.